Building. Just like a little mini mall he's building. Kako je bače? Huh? Evo mi rođak. What's up, man? Here you go. Let's go. Idemo, ajde. Kidla. Šaljemo Mehu za Ameriku. Boljeg nego što je bio u Americi. Ode Meho. Ode nam Meho. Od Mašrika do Magriba, svuda gdje se ezan čuje, gdje se Allah svemogući i Muhammed Resul štuje. Gdje se Allah svemogući i Muhammed Resul štuje. Hvala Rabbu jedinome, sve na seđdu njemu pada. Nek prestane zulum svaki, nek na zemlji mir zavlada. Nek prestane zulum svaki, nek na zemlji mir zavlada. Pred Rabbom smo svi jednaki, tako časni Kur'an veli. Bili crni ili žuti, ili crveni ili bijeli. Bili crni ili žuti, ili crveni ili bijeli. Neka svaki rob Allahov ima pedalj svoga neba, pjesmu svoju, zemlju svoju i zaloga i svoga hljeba. Pjesmu svoju, zemlju svoju i zaloga i svoga hljeba. Prolazan je ovaj svijet, vjeruj ništa vječno nije. Sve što biva, sve što diše, suđeno je i da mrije. Sve što biva, sve što diše, suđeno je i da mrije. Pošten budi, dobro čini, po Rabbovom putu hodi, pa će Allah svemogući vječnoj sreći da te vodi. Pa će Allah svemogući vječnoj sreći da te vodi. Pa će Allah svemogući vječnoj sreći da te vodi. O insanu nemoćni, oholoste osvoji, pa nad meno hodiš ti, teško tebi oholi. Mi smo samo praška mala, što i na ovu zemlju pala, pa zar misliš boli si nego kamen pokorni. Pred Rabom se ponizi,
svoga brata ne cvili, uvijek misli manji si nego drugi robovi. Mi smo samo praška mala što i na ovu zemlju pala, a džennet je zabranjen za sve one ohole. Ni poslanik ohol ne bi, nit ashabi njegovi, zar ti da se oholiš kao šeitan prokleti? Mi smo samo praška mala što je na ovu zemlju pala, pa zar tako sićušni čovjek da se oholi? O insanu nemoćni, tevbu Rabbu učini, svoga brata zagrli i halala zatraži. Mi smo samo praška mala što i na ovu zemlju